A sada slijede sudionici kulturnog programa koji vas žele pozdraviti ovdje na Državnom danu u Bački s pjesmom Podravina moja mila. Most pedig a kulturális műsor résztvevői szeretnék Önöket köszönteni itt Barcson az Országos Horvát Nap alkalmából. Fogadják szívesen őket. Dragi naši gosti, u izvedbi sudionika čuli ste podravsku himnu Podravino moja mila, koja je ujedno i moto kulturnog programa Državnog dana Hrvata. Podravski Hrvati žive ili su živjeli u južnom dijelu Baranjske i Šomoljske županije u 8 sela. Sa ovim programom želimo na neki način predstaviti sva ova naselja: Martince, Lukovišće, Novo Selo, Brlobaš, Potonju, Starin, Križevce i Drvljance, a naravno i Barču sa useljenim Hrvatima iz malo prije navedenih sela, te jedan običaj malog sela pokraj Drave. Drvljanci naselje, odakle su Hrvati još 80. godina iselili, danas služi kao odmaralište, ali je bučura na blagdan srca Isusova ostao važan za sve Podravce. Ova će bučura oživjeti i pred vama u svirku gajdaša hrvatskog podrijetla Pava Gajdanja iz Novog Sela,
te sudjelovanje kulturno-umjetničkog društva Drava iz Lukovišća, kulturno-umjetničkog društva Martince i ženskog pjevačkog zbora Korijeni iz Martinaca, tamburaškog sastava Biseri Drava iz Starina, kulturno-umjetničkog društva Podravina iz Barče, te orkestra Vizin iz Pečuha. Na ovom mjestu i na ovoj svečanosti ćemo vam prikazati melodije i plesove te istaknute svirače, odnosno poznatu i voljenu glazbu Hrvata tog kraja. Ujedno želimo prikazati raznolikost podravskih plesova i pjesmama, pokazati njihovu prekrasnu nošnju te dočarati veselje podravskih Hrvata. Zaorit će se stare zaboravljenje melodije, a čut ćete i dvije pjesme podravskih pjesnika Josipa Gujaša Đuretina i Đuse Šimare Pužarova u interpretaciji glumca Joze Matorica rodom iz Starina. Opširnije o kulturno-umjetničkim društvima i u samoj Podravini možete čitati u posebnom izdanju Hrvatskog glasnika koji je objavljen za ovu prigodu. A sada prepuštam pozornicu kulturno-umjetničkim društvima iz Podravine i želimo svim našim gostima dobru zabavu. Kedves vendégeink, a kulturális műsor résztvevői a Podravinon Molyán Mila című dallal köszöntötték Önöket, melynek jelentése Én kedves Drávamentém. A drávamenti horvátok Baranya és Somogy megye déli részén Felső-Szentmárton, Lakócsa, Tótújfalu, Szentborbás, Potony, Drávasztára, Drávakeresztúr és Révfalu településeken élnek. A Barcson élő horvátok a felsorolt településekről költöztek be. Nemzetiségi hovatartozás szempontjából a 8 falu igen változatos képet mutat. Ezért ezen a helyszínen és ezen az ünnepnapon szeretnénk bemutatni a környéken élő horvátok tánc- és dallamvilágát. Kiemelkedő zenészeiket, ismert és kedvelt zenéiket, gyönyörű népviseleteit, a drávamenti emberek jókedvét, életigenlését és összetartozását. Révfalu ma már csak üdülőtelep, horvátok már a 80-as évektől nem lakják, de a búcsú napján, Jézus szíve ünnepén minden horvát településről érkeznek ide zarándokok, ezért ennek a falunak a templomát, kocsmáját, annak udvarát és búcsúnapját választottuk kulturális műsorunk helyszínéül. A búcsú a falusi ember egyik legnagyobb ünnepe. Műsorunkkal ezt a hangulatot szeretnénk felidézni a Drávamenti régió kulturális egyesületeinek közreműködésével. A műsor résztvevői Gadányi Pál, horvát dudás Tótújfaluból, a Dráva Kulturális Egyesület Lakócsáról, a Mártince Kulturális Egyesület és a Korijeni Asszonykórus Felső-Szentmártonból, a Biszeri Dráve Tamburazenekar Drávasztáráról, a Podravina Kulturális Egyesület Barcsról és a Pécsi Vizin zenekar. Matoric József drávasztárai születésű színművész Dzsuretin és Pazsurov verseit interpretálja, majd felcsendülnek a feledésbe merült drávamenti dallamok. Műsorunkhoz minden kedves vendégünknek jó szórakozást kívánunk. Podravino, zdravlje klija iz tvog semenja i vatra suklja iz tvog srca. Tvoji vihori su naše ohrabrenje, tvoje vedrine su naš mir. Vrbasima si okićena i granatim vočkama. Kada pomislim na tebe, sjećam se naših staraca sa divana, sjećam se tvojih berba nohe i tvojih okićenih svatova. Podravino, i prokletstvo klica iz tvoga semenja. Poplave strašne prete svakoga proleća, žderu se na tvojim obalama kao psi, a i bolest stara. Podravino, duša si naša,
šum naše stare reke raznose tvoji sinovi širom po svetu u očima svojim. Tvoja zelena polja su poneli sa sobom, pa te slavimo kao kolevku i majku našu. Podravino, evo, kao čedo tvoje, polažem ti skroman venac na čelo, moleći te da mi srce podržavaš i da ga ohrabriš kada je slabo. Podravino mila, da si zdravo.
Charlie. Ja, skupina sredi. Nije vas strah, pa vi tu sami ne toga. A se pak prazna. Maro, ti šuti. Ja Zašto? sam videli tebe i Janu. Vi ste bile pred misom. Tamo u krčmi. To nije istina. Nama su kazali. Treba da ste vi prokrižile. Tak da vi sad šutite. Lažete. Ajko mi žene, ovima nikad ne bu došla Do pamet. tvoja pamet, ko sam učinite se s njom.
Križaca Jozo, sve se cveće lane iz korena kreće. Kad zasvira lane iz Križaca Jozo, sve se cveće lane iz korena kreće. Sve se cveće lane iz korena kreće, al moje se lane ni u vasi neće. Sve se cveće lane iz korena kreće, al moje se lane ni u vasi neće.
Jučer je bilo, jučer je prošlo i umjesto njega danas je došlo. Danas je došlo, danas će proći, a ti moraš sutra nekuda poći. Nekuda poći, nekamo stići, gdje nitko ne plaće, nitko ne ciči. Nitko ne ciči jer i nema zašto. Samo on namisli, stvori mu se svašto. Stvori mu se svašto što god on zaželi. Tamo su sva djeca i ljudi veseli. Tamo su sva djeca i ljudi veseli.